Dobro jutro, youtuberi. Danas je 1.11.2021. Blagdan svih svetih. I evo nas opet u Zagrebu, evo nas sa novom rutom koja će nas voditi po zelenom valu. Iskoristit ćemo ovaj blagdan i proći zelenim valom da vidimo kako nije radim dan. Evo nas na Trgu Francuske Republike, to jest bivšem Trgu Francuske Republike. Ovo je Tuđmanov trg sad. I mi idemo prema Deželićevoj, koja će nas onda voditi na zeleni val. Odnosno, Klajićevom ćemo možda. Probat ćemo danas zeleni val u oba smjera odraditi. A jesen je nekih 7-8 stupnjeva, toplo. Bila je magla ujutro, ali sad nije tak strašno više. I eto, idemo se malo voziti. Proći ćemo Deželićevom do HNK. Ićemo po cesti, ali nema biciklističke staze. Držimo se desno gruba, desne trake. Blagdan svih sveti je znači ponedjeljak, produženi vikend, tako da mnogih nema. Ali svejedno je iznenađujuće prometno jutros. Osjeti se kao da je blagdan. Odi na crveno. Osjeti se da je blagdan. Osjeti se da je rano jutro na blagdan. Eto, malo je godnije vozi bajk. Evo, Primorska lijevo, tu je i kinoteka. Dolje je Klajiće, ovo je Deželićeva. Stare zgrade. Kad je bio onaj potres u Zagrebu, tu je spljoštuo jedan auto. Malo brzat. Ovo je super kad nema auti ovdje, inače jako prometno. Kačićevu smo prošli. Sad ide Medulićeva koja sječe ovu cestu. I onda ide HNK. Prođit ćemo iza HNK, odnosno pored, ulicom koja obilazi. I onda ćemo pokušati odmah do zelenog vala. U smjeru zapada. Pardon, smjeru istoka, jer iz ovog smjera ići smjer istoka treba nam zeleni val na južnoj strani, a ne na sjevernoj. Kad budemo išli nazad, bit će sjeverna strana. Evo nam HNK. I tramvaj, taman, da simbolizira Zagreb kompletno. Mir, tišina, nema nikog. Osim autiju, naravno. Ovdje je pravni faks. Čini mi se rektor fakulteta. Ovo je ulica Đure Deželića. Ovo na čošku ovdje je leksikografski zavod Miroslava Krleža. Idemo ravno. Kazališna kavana Hemingway, Masarikova. I obilazimo HNK. Ravno dolje Botanički vrt. Ovo je zeleni val koji vodi u smjeru zapada, miramo dolje na zeleni val koji vodi u smjeru istoka. Trotoar očajan kao i uvijek. Marulićev trg s lijeve strane, državni arhiv. I evo ga.
Tu ćemo čekati i priključiti se na zeleni val koji je počeo tamo kod Savske. Ona crvena linija je tamo gdje mi idemo. Evo nas. Znači ovdje imate ucrtanu stazu na pješačkoj stazi. Vrlo usku. Popločenu koje kakvim preprekama kao ova. Ali relativno pristojna ako već moramo usporediti sa svim ostalim. Pa onda nije problem. Desno nam je, ovo je Gundulićeva, desno je baš ulaz u botanički vrt. Lijevo se ide za centar, a mi idemo ravno. Ovo je ok staza, najveća opasnost su ljudi koji ne znaju šta bi ovo crveno moglo značiti, pješaci i ovi skretači ovdje. Tu treba biti oprezan, makar je naznačeno da bicikliste često blica onaj semafor. Ali generalno je sve ovo ok. Malo su poboljšali ovu infrastrukturu u centru. Uveli su onaj bike boxove na površini gdje se vidi da nešto vidi se da je dezignirano za bicikliste. Evo nas Gajeva. Vidite kako je naznačeno dolje. Znači ako nije na pješačkoj biciklističkoj stazi, onda je na kolniku, na cesti naznačeno za bicikle, lijepo. U centru su to fino odradili. Znači kod pješačkog prelaza je velika crvena površina koja signalizira da se biciklisti kreću ovdje. Danas kod paviljona i kod Zrinjevca. Praška je ovo ili? Trg što osmerova, evo. Nastavljamo zelenim valom dalje. Kako je mirno i nema nikog jer je blagdan. Lišćem popučena staza. Ići do kraja zelenog vala znači ići do Sheratona. Onda ćemo napraviti krug i vraćamo se sjevernim dijelom zelenog vala koji ide prema zapadu. Sad smo u Hacovoj na križenju s Petrinskom. Tu je svima omiljena policija i odnosno, da, policijska uprava. Tu se čeka. Sad su uveli da možete na mobitelu vidjeti redomat koji ste po redu, koji je trenutno na redu, koji je vaš broj. Tako da, ajde. A kažu da nismo digitalizirani. Evo zdaj u Hacovoj. Birtija i klub s desne strane. Baš je tmurno danas nekako. Evo, pazite na skretače. Najčešće vas neće ni uočiti. Tako da nikad nemojte gurati vodu na svoj mlin. Nikad nemojte pretpostaviti da su vas vidjeli. Uvijek hoćete. Tu sam vidio jednu nesreću. Cura na poniju. Sreće nije ništa bilo. Evo Draškovićeva, Sheraton i mi ćemo ići ravno za džamiju. Ovo je dakle kraj zelenog vala. Proći ćemo ili još zeleno. Ovim putem sam išao raditi ovdje u klasičnu. Mali pogled na iza i nastavljamo pored Sheratona. Desna je Trpimirova, ovo je Kneza Borne u kojoj smo sad. Desna je Trpimirova. Pa izlazite na Branimirovu. Ovdje je kompleks škola 16. druga, 7. i klasična. I obići ćemo ih. Kneza Borne, dolje Kneza Domagoj, to su ove Kneške ulice. Pustit ćemo auto da prođe. Nekad volim biti dobar. Tu grade nešto novo, srušili su pa grade nešto novo, šta? Evo, klasična i 16. i 7. i 2. Dobra pizzerija ovdje. Kancuna.
Evo nas Roja Vukčića. Ovdje je Kulušić, legendarni klub 80-ih ili kojih već. Evo, jedan prijašnji video sam prošao kroz park Petra Krešimira. Sada ćemo ići provaći pored. I evo nas na kružnom toku, koji sred njega ima oprez, morate pustiti ove s desne. Ovdje ići radnim danom bi bilo suicidalno malo, ali sad nema nikog, pa uživamo. I nastavit ćemo prema džami, nastavit ćemo prema zelenom valu, sa sjeverne strane, zelenom valu u smjeru zapada. Nas. Ićemo na pješačku stazu. U stvari nećemo. Predomislio sam se. Zašto? Zato što nas zeleni val vodi putem ceste. Sjeverni zeleni val nije na biciklističkoj stazi, nego je na kolniku, na cesti. Veliki kružni tok oko džamije. To je sad neki umjetnički paviljon.